Dobar dan, ovo je treći Inkscape tutorial. Ovaj put ću pričati o uvozu i izvozu bitmap slika. Dakle, u Inkscape-u, pored toga što možete da radite sa vektorskom grafikom, također Inkscape podržava i rad sa bitmaperim slikama. Naravno, to je samo neka osnovna podrška, nije to kao u GIMP-u kao što ste navikli, već možete samo da uvezete sliku, da izvezete i da odradite i da primenite neke filtere na samoj slici. Dakle, u Inkscape-u mogu direktno da učitam sliku kao novi projekat, dakle, File Open, i, na primjer, učitat ću ovu sliku koja je u rezoluciji 800x600 piksela. Ovdje mi se pružuju dve opcije, Link i Embed. Link znači da kada snimim SVG file, slika će biti samo linkovana na onu sliku koja se nalazi na hard disku. I sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Embed znači da će slika biti upisana u sam SVG file i samim tim SVG file će biti veći. Sad ću da vam pokažem kako izgleda jedna i druga opcija. Dakle, kada sam učitao sliku, pokazat ću vam ovdje u Document Propertiesu, kada učitate sliku na ovaj način kao novi projekat, automatski će novi projekat da dobije dimenzije slike koje ste učitali, 800x600. Ja sad mogu da sliku, da joj menjam veličinu, da je rotiram, i da radim sve ono što ste navikli da radim sa vektorskim slikama, dakle mogu da također iskrivim ovako i da dobijem neke zanimljive efekte sa bitmapiranim slikama. Također mogu da primenim i neke filtere, kliknut ću na Extensions i u Raster imam neke filtere koje mogu da primenim na bitmapiranim slikama. Evo recimo Emboss, izgleda ovako. Linku ću nadu, pa ću da probam neki drugi filter. Recimo možete Levels, da menjate da se igrate sa Levelsom, s tim što taj Levels nije na nivou onog GIMP-ovog, kao što ste navikli, već morate ovako da zadate opcije. Ja sam ovdje uključio štiklirovu opciju Live Preview, da bi imali uživu preview što se dešava. Evo kao što vidite, možete malo izmeniti osvjetljenost slike i tako dobiti neke druge efekte. Zatim možete blurovati sliku i sve one standardne stvari. Sljedeća stvar koju možete uraditi sa slikom je, dakle sad ću da smanjim sliku i nacrtat ću neki objekat, recimo može da bude kružnog oblika, nije ni bitno. Sada ću da kliknem na sliku i malo ću se ovdje povećati. Sada ću, pošto sam povećao malo ovu sliku, da ovu sliku stavim u ovaj krug i to možete da radite dakle sa bitmapenim slikama, dakle selektovat ću sliku i kliknut ću ovdje na Object i ovdje na Pattern, Object to Pattern. I sada ću ovdje da promenim, sada ću da kliknem na krug i kliknut ću na Edit Object Colors i ovdje ću da kliknem na Pattern. I kao što vidite, dobio sam ove puževe ovdje da budu u kružnom objektu. Dakle, u kružnom vektorskom objektu i sada on ima teksturu ovog ove slike ovdje. Također, ja mogu sada da menjam veličinu i ugao, tako što kliknem na Edit Path Nodes i dobit ću ove tri kontrolne tačke. Sa ovom X kontrolnom tačkom ja mogu da pomeram sliku u ovom krugu da bih je racentrirao onako kako meni odgovara. Sad, odnosno, mogu i da izbrišem ovo ovdje. Dakle, vidite kako centriram. Mogu da menjam veličinu preko ovog kvadrata ovdje, s tim što i ovdje kada držite CTRL taster, onda se veličina menja tako što se zadrže proporcije x i y ose, to jest visina i širina. I također mogu da promijenim i ugao preko ovog kruga, dakle ovako malo rotiram. Evo, recimo, neku rotaciju postavim i to je to.
I kao što vidite, dakle sad imam vektorski objekat koji ima teksturu slike koju sam očito. Dakle, u ovom slučaju ova dva puža. Što se tiče izvoza bitmaperenih slika, dakle kad napravim ovako neki objekat, mogu još eventualno neki tekst da napišem. Recimo ovako nešto. Napišem neki tekst i docrtam recimo još neku zvezdicu ovdje, nije nebitno. Prvo ću da je sačuvam kao svg file. I sada ću ovu sliku da izvezem kao PNG file, odnosno bitmaperenu sliku, i kao tako ja posle mogu da je koristim za razne druge primjene, da je uvezem u neki drugi program, da je učitam u GIMP i dalje doradim u GIMP-u ili da je postavim na internet. Klikom na export iz dokumenta, ja ću da izvezem, dakle, kada je aktivirana ova opcija page, ja ću da izvezem sliku u rezoluciji 800x600, to vidite ovdje. I bit će snimljena slika ovdje kao primjer 1.png. Na browse možete da promijenite lokaciju i folder u kojoj ćete da snimite sliku. I sada ću ja da kliknem samo na Expo, samo da objasnim što znači još ove ovdje opcije. Drawing znači samo će ovaj deo što je, gdje se nalazi crtež biti izvezan, dakle otprilike će ići ovako ta slika i vidite da je to automatski manja rezolucija. Selection, bit će izvezeno samo ono što je selektovano, dakle u ovom slučaju bi bio samo ovaj krug izvezen i custom to sami odredite rezoluciju. Ja, meni treba sada page u ovom slučaju i kliknut ću na export. Slika je već izvezena u PNG format i evo je ovdje. S tim što to sam objasnio u prvoj epizodi, pošto prilikom otvaranja ovog projekta, novi projekat je transparentan u pozadini, dakle i ovdje je pozadina transparenta, vi možete to da izmenite u GIMP-u ili možete da izmenite odmah u samom Inkscape-u tako što ili postavite neki pravogonik od rezolucije 800x600 i sa page down tasterom ću da ga postavim skroz u pozadinu, samo ćemo promijeniti boju. I centrirat ću ga. Dakle, možete ovako da napravite. U ovom slučaju će pozadina biti zelena. Sad ću da izvezem i ovo. Ovo će biti primjer 2. Export. Evo vidite ovdje. Primjer 2. I još jedan način gdje možete promijeniti pozadinu. Dakle, ne morate da stavljate ovako neki pravogonik ili neku masku pozadine, možete ovdje preko Document Properties staviti ovdje da background nema alfa kanal, dakle kada je alfa 0, onda će pozadina biti potpuno providna i kada stavite ovdje alfa kanal da bude 255, pozadina će biti potpuno neprovidna. Ja ću ovdje ostaviti belu boju za pozadinu i sada ću da izvezem takvu sliku. Export, ovo će biti primjer 3. I ovdje kao što vidite primjer 3, dakle sa belom pozadinom. Sada ću vam pokazati još jedan način za otvaranje bitmaperenih slika. Dakle, kad otvorite Inkscape, stvarno se pojavi ovako jedna slika i dakle možete unaprijed definisati rezoluciju s kojom želite da radite, dobro meni nek ostane ova default. I sad ću samo da uvezem sliku, kliknut ću na import. Opet ću da uvezem ovu sliku sa puževima. Opet mi se nude opcije link ili embed. Sada ću na konkretnom primjeru da vam objasnim što znači link, što znači embed. Ok.
smanjit ću malo sliku. I sada vidite razliku između otvaranja slike preko File Open i Import. Dakle, kad je Open, onda se bitmapirana slika otvara kao novi projekat i projekat će dobiti rezoluciju bitmapirane slike. Kad radite Import, to jest uvoz, onda vaš projekat zadržava rezoluciju koja je bila, a slika se samo uvezi. Sada ću ovdje samo za primjer da nacrtam par zvezdica i sada ću da sačuvam ovaj projekat file sve veze. Ovo će biti, nazvat ću file link.svg da bih vam objasnio što je znači linkovanje slike. Sada ću da izađem iz ovog projekta. Evo, dakle, vidite, ovdje se nalazi folder i Inkscape je povukao ovu sliku ovdje. E sad, kad bih ja ovu sliku prebacio, na primjer, premestio ovdje na desktop, Inkscape ne bi mogao više da učita tu sliku. Sad ću da vam pokažem šta se dešava konkretno. Dakle, open with Inkscape. Dakle, kao što vidite, nema više ove slike, zato što ta linkovana slika nije pronađena. Kliknut ću ovdje desnim tasterom i na Image Properties. I kao što vidite ovdje u ovom prozoru, da se ovaj link vuče sa ove ovdje lokacije. Pošto sam ja stavio sliku na desktop i izbrisao je s ove ovdje lokacije, Inkscape ne može više da učita tu sliku zato što sam promijenio lokaciju toj slici. To možete rešiti na sljedeći način. Upisat ću ovdje desktop. I kao što vidite, čim sam ja promijenio adresu gdje se nalazi slika, automatski se slika učitala zato što sam unio korektnu adresu. To je mana ovog načina uvoza bitmapirnih slika kad ih linkujete. Dakle, mora slika da se nalazi tačno na onoj lokaciji gdje je Inkscape zapamtio. Ako slučajno promijenite lokaciju slike, morate Inkscape-u reći gdje se ta slika nalazi. Dakle, klikom na desni taster i Image Properties i samo upišete ovdje tačnu lokaciju slike. Sada ću vam pokazati još jedan način uvoza slika. Opet ću da pokrenem Inkscape. I ovaj put ću da očitam sliku da bude embedovana, to jest uključena u sam SVG file. Dakle, Import. Opet ova slika i sada ću embed opciju da uključim i kliknut ću na OK. I sada kad bih ovakav file sačuvao, file save as i nek se zove embed. Sada će ova slika biti uključena u sam SVG file i kao što vidite ovdje, SVG file će biti mnogo veći. 1,4 MB je sada ovaj file, dakle veličina bitmapirane slike plus onih 3 KB za veličinu samog SVG file. Prednost ovog načina je što je slika već sačuvana u SVG file i bez obzira što ja promijenim lokaciju slike, dakle prebacio sam je, dakle ovo ovdje sliku sam prebacio na desktop, nema više ovdje. I sada kad očitam SVG file, slika će i dalje biti tu. I to je prednost ovog načina rada, jer je sve u jednom fajlu. A mana je naravno što je fajl mnogo veći. Ali dobro. Vi izaberite način koji vam više odgovara. Još jedna stvar, što možete da radite sa ovim slikama, možete da primenite također i filtere koji su namenjeni za ove vektorske slike. Evo recimo jedna. Evo nastavio sam jednu zvezdu ovdje i iz filters mogu da primenjujem neke efekte na vektorskim objektima. Te filtere mogu da primenjujem i ovdje na bitmapirane slike. Naravno, neće svi ovi filteri raditi tako dobro kao na vektorskim slikama, ali možete da eksperimentišete ovdje, imate zaista veliku količinu filtera i možete da se igrate. Konkretno ovaj filter lepo izgleda na ovoj bitmapirane slici.
probat ću neki drugi filter, recimo Bumps. Ajde, ovo. Jedino što ne možete je da direktno editujete bitmapiranu sliku, ali zato postoji mogućnost editovanja sa eksternim programom. S tim što kada je slika već embedovana u SVG file, tada ne možete da je editujete i to je mana ovog načina rada. Sad ću vam pokazati i tu mogućnost. Moj file ću da izbrišem i vratit ću ovu sliku ovdje. Opet ću tu vezan ovu sliku, s tim što ću ovog puta da je linkuje. I kada je slika samo linkovana, onda možete da editujete sa eksternim programom, u ovom slučaju sa GIMP-om. I tada će samo, i tada će ovaj file samo biti editovan gdje je sama slika. I evo vidite, ja se već nalazim u GIMP-u, malo ću da izmenim ovu sliku. Primenit ću recimo neki filter, ajde recimo emboss na primjer, ok. Izaći iz GIMP-a, kliknut ću na save. E vidite, u Inkscape-u je već ova slika editovana i možete nastaviti dalje rad sa ovom slikom. Također možete, malo pre sam vam pokazao da možete da uradite object pattern, object to pattern. I ja sam malo pre pokazao kako da u krug ubacite ovo. Ovu sliku možete ubaciti u bilo koji objekat, recimo sada ću da ubacim u tekst, da mi tekst ima neku teksturu, s tim što ću da povećam slova da se to bolje vidi i stavit ću da bude bold. Da bi bila deblja slova, da bi se bolje vidio. I sada ću ovdje su boje, kliknuti na pattern i evo dobit ću tekst koji ima teksturu ove ovdje slike. Sada ću još da dodam i neku senku. Mali blur za senku, recimo 1 i nije, to izgleda ovako. Eto, to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnju i doviđenja.